već 10 godina se bavim prodajom, sve je krenulo od studentskog posla, to je bio početak, a onda kroz vrijeme sam primijetio kako mi dobro ide komunikacija sa ljudima i u kasnim fazama se pokazalo da sam dobar u rješavanju problema na raznim odjelima. Imate i dobru komunikaciju sa ljudima u smislu da ih slušate ono što govore i da pokušate udovoljiti njihovim željama maksimalno koliko je to moguće. Meni se pokazalo najuspješnija ta dobra komunikacija, taj nekakav ljudski odnos sa kupcima i to je više manje to. Kao kod sportaša, tako i u bilo kojem poslu kažu maksimalno da je to nekakve 20% samog talenta, a ovo ostalo da je rad, strast, ovisi od slučaja do slučaja. Kupac je kralj biti onoliko koliko mu mi to dozvolimo. Dakle, treba, kao što sam rekao, izaći u susret klijentu, kupcu, korisniku maksimalno koliko je to moguće, ali ne smijemo doći do razine gdje će to potencijalni kupac zloupotrebljavati. Edukacija je jako bitna jer kroz edukaciju se savladavaju sve nekakve sitnice koje osoba možda sama ne može primijetiti. Da li je to od govora tijela, da li je to od same komunikacije, ali edukacija je jako bitna po meni. Nagrada za mene u biti je jedna potvrda ovih 10 godina rada, da sam išao za sada u dobrom smjeru, planiram u tom smjeru i nastaviti. Za jedno 5 godina, nadam se, cilj je biti na direktorskoj poziciji, sada kojeg odjela, koje tvrtke, to ćemo vidjeti. Ako netko počinje raditi u prodaji, naučit će što je sve potrebno za pridobiti nekog kupca. A ako će ta osoba jednog dana završiti na nekoj poziciji u tehnici ili u administraciji, računovodstvu, gdje god, onda će to puno više cijeniti i na drugačiji način će gledati jednog prodavača ili account menadžera ili key account menadžera.